Pozdrav svima ljudi, ovdje Limun. Danas ću vam objasniti kako radi stranica Stats Royale, pošto vidim da mnogi se još pate na stranici, tako da ću isto da objasnim. Stats Royale je inače stranica koja vam pokazuje, evo kao što vidite, najveće promjene u Clash Royale i najpopularnije kartice u zadnjih 5 dana. Ali mnogi obično provjeruju koje će chestove dobiti u budućnosti i kada će dobiti neki dobar chest. I mnogi se muče sa tim, znači kada uđete u stranicu Stats Royale imate otprilike ovaj ekran, ali uglavnom ovo gore će vam biti ovdje. Vidite ovdje gdje imate tag #xxx, tu trebate napisati svoj tag. Kako da provjerite tag? Evo sad ću vam pokazati sliku gdje se nalazi taj tag. I kada nađete ovdje vam upišite hashtag i upišite svoj tag. Znači to je tag od mog. Kada uđete ovdje ću vam pokazati ovo, naravno ako ste na mobitel nećemo se sve ovo vidjeti. Nego vidjet ćete samo ovaj dio i onda malo scrollate dole i vidjet ćete upcoming chest. Znači upcoming chest znači nadolazeći chestovi, znači kada ja pobjedim battle dobit ću silver chest, prije toga sam dobio gold chest, tako. I vama skroz na kraju vam piše ako neće dobiti sljedećih 9 chestova, ako u sljedećih 9 chestova nećete dobiti neki od ovih boljih, možemo reći, on će vam biti skroz na kraju. Za 289 chestova će dobiti super magical chest, za 127 legendarni chest i za 103 epic chest. I onda kada sjedete skroz dole, ovdje vam piše vaši battleovi, friendly battleovi, sve što ste igrali. No, pošto ja još nisam refreshao, kada kliknete refresh, to jest ako vam je prvi put, treba će vam malo duže vremena da se učita, jer mnogo ljudi ovo koriste i kao što vidite ja sam 5836 u redu da mi kažu moje statsove. Znači trebate sačekati malo, ne bi trebalo duže od sat vremena i kasnije ponovno uđete u stranicu i vidjet ćete što vjerujem najviše vas želi da vide ovo. Tako da, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se uskoro.